kuransko dokazivanje tevhida posredstvom života, proljeće i proživljenje. Čudesan zakon oživljavanja i umiranja tema je koja čovjeka stalno podstiče na razmišljanje. U Kur'anu časnom ova tema spomenuta je kao veliki Božji znak. U nekim ajetima ovaj neprekidni zakon spomenut je kao znak svete biti svevišnjeg, što se može vidjeti u 159. ajetu sure El Bekare. U nekim ajetima ova tema navodi se kao primjer promjene jednog života u drugi i kao primjer malog proživljenja, koje može biti primjer za veliko proživljenje, to jest kijamet. Na primjer, u suri Fatir se kaže: Allah šalje vjetrove koji pokreću oblake, pa ih mi vodimo do krajolika mrtvih i oživljavamo zemlju njima nakon mrtvila njezina. Takvo će biti i proživljenje. Ili u suri Kaf se kaže: A iz neba spuštamo blagoslovljenu vodu i njome dajemo da bašće rastu i žito što se žanje i visoke palme plodova nanizani, sve jedni iznad drugih kao opskrbu za robove, a njome mi oživljavamo i krajolik zamrli, i takvo će i proživljenje biti. U nekim ajetima ukazano je na obje teme, kao što je 5. ajet sure El Hadž: I ti vidiš zemlju kako je zamrla, ali kad na nju kišu spustimo, ona ustrepće i probuja, i iz nje iznikne svakovrsno bilje prekrasno. Uzvišeni Bog je u Kur'anu s posebnim naglaskom predstavljen kao onaj koji daje smrt i onaj koji daje život. A davanje života posebno je svojstvo pripisano Bogu. Brojni su ajeti koji govore o ovoj temi, ali nema potrebe da ih navodimo. Ono što je neophodno jeste to da se upoznamo s kuranskom logikom u vezi s ovim pitanjem. Ono što trebamo imati u vidu jeste da ajeti koji govore o tevhidu i o vječnoj Božjoj moći govore upravo o tom neprekidnom zakonu davanja i oduzimanja života, dovođenja i odnošenja sa svijeta, ono što mi uobičajeno vidimo. Znači, upravo ono što se nalazi pred našim očima i što smo navikli gledati jedno je od brojnih melekijutskih Božjih očitovanja. Iako je veliki broj pitanja koja se tiču života, još uvijek je život za čovjeka nepoznanica i predstavlja istog onog čovjeka koji je s jedne strane prodro u jezgro atoma, a s druge strane otputovao u svemir. Moguće je da dođe dan kada čovjek u praksi potčini sebi zvijezde, mjesec, sunce i sada su potčinjeni, ali moguće da dođe dan kada će se čovjek direktno korištavati njima, kao što se koristi planetom Zemljom. Ali je taj isti čovjek ostao bespomoćan naspram zamršenih i kompliciranih tajni jedne čestice života. Jedan naučnik kaže: Znate li šta je veće i važnije od stvaranja Zemlje i planeta, čak i od svega postojećeg? To je veoma mala čestica od koje nastaje život, a zove se protoplazma. Dok je veliki broj pitanja u vezi sa životom nerješiv, ima jedna relativno jednostavna i veoma korisna lekcija koju možemo naučiti iz ovog pitanja. Život je zbilja uzvišenija od materije. Mi možemo shvatiti tek toliko da je život svjetlost, koja s uzvišenijeg i većeg obzorja isijava na tamnu materiju. Materija je u svojoj biti lišena života, ona je mrtva. U određenim uvjetima stječe sposobnost da se u njoj pojavi svjetlost, čije obzor je uzvišenije i veće od obzorja tijela, materije, i karakteristika materije te da je podčini utjecaju zakonima koji su joj svojstveni i da ovlada njome. Za one osobe koje su svoja razmišljanja ograničili i sveli na materiju i tjelesno, ovo je jasan dokaz da postoji uzvišenije obzorje koje pokazuje svoja očitovanja na neživoj materiji i potom ponovo vraća to očitovanje, to jest oživljava i umrtvljuje. Naravno, s gledišta tevhida i spoznaje Boga, materija i život međusobno nemaju razlike. Oboje su stvorenja Božja. Oboje su stvoreni rukom moći Božije i opstoje po biti Božijoj.
Međutim, oni koji su svoje misli ograničili i čiji opseg pogleda ne prelazi granice tjelesnog i njegovih odlika, trebaju shvatiti da postojeći svijet nije ograničen samo na to. Postoji obzor je uzvišenije od tijela čiji utjecaj dolazi do tijela. Postojeći svijet nije ograničen na ovu razinu tijela. Postoje čitavi svjetovi u nutrini ovoga svijeta koji ga obuhvataju, a pojava života samo je jedno očitovanje iz višeg svijeta. Ako se desi da materija u određenim okolnostima bude izglačana, svjetlost iz višeg svijeta isijava na izglačano ogledalo materije, to jest na one supstance koje su sposobne postati žive. Vi u mrtvom tijelu materije vidite svjetlost života. U krećućoj supstanci materije koja umire i postaje živa, vidite postojanu nit života. Prema tome, ako postoji neka stvar koja je u svojoj biti mrtva, onda postoji stvar koja je u svojoj biti živa. Ako postoji nešto što je u svojoj biti promjenjivo i nepostojano, postoji nešto što je u svojoj biti postojano i trajno. Ako postoji nešto što je u svojoj biti bez oblika, postoji nešto što je sami oblik i sama aktivnost. Smatraj stvorenja čistim i bistrim poput vode, jer unutar njih blistaju svojstva veličanstvenoga, njihovo znanje, pravda i milost, poput su zvijezde koja orbitira nad tekućom vodom. Voda se u potoku promijeni više puta, slika mjeseca i slika zvijezde na svom mjestu stoje. Stoljeća prođoše i ovo je stoljeće novo. Mjesec je onaj mjesec, a voda nije ona voda. Je li život odlika materije? Naravno, moguće je da neko pomisli kako se život svrstava u odlike materije i nije neko dodatno savršenstvo na savršenstvo materije. Da bi se odgovorilo na ovaj stav, potrebna je duboka znanstvena rasprava. Odmah je prikladno reći da mi možemo shvatiti činjenicu da ni jedan materijalni element sam po sebi ne posjeduje život i nema odlike života. Kada se spoje dva ili više elemenata, najviše što se može postići jeste da će svaki element dati drugome ono što i sam posjeduje. Međutim, ono što ni sam ne posjeduje, ne može dati drugome. Rezultat navedenog je da je maksimalni učinak interaktivnog djelovanja nekoliko elemenata to da svi imaju jednu opću, zajedničku odliku, koja nije izvan okvira svakog elementa pojedinačno. Drugim riječima, javlja se srednji kvalitet. U skladu sa savremenim istraživanjima, život sa svim svojim zanimljivim odlikama nema nikakvu sličnost s odlikama materije. Jedan od savremenih naučnika kaže: materija ne radi ništa što nije u skladu s njenim zakonima i poretkom. Ona nema od sebe snagu inovacije, dok život ima snagu inovacije i svakog trena donosi nove oblike i stvorenja na pozornicu postojanja. Dakle, život vlada materijom i nije podčinjen odlikama materije. Nadalje, po riječima tog istog naučnika, život u svojim brojnim oblicima, počevši od jednoćelijskih stvorenja, preko riba, insekata, ptica i čovjeka, dominira prirodnim elementima i njih podstiče da izlaze iz svojih osnovnih spojeva i da prelaze u nova stanja i spojeve. Danas naučnici generalno svjedoče da ako supstanca života u pogledu oblika i okvira slijedi okvir materije, u mnogim aspektima ima nadmoć nad materijom i vlada njome. Supstanca života ne slijedi materiju u potpunosti i ne ubraja se u jednu od njenih brojnih odlika. Život ima svoja očitovanja, kojih je materija u cijelosti lišena. Čim se javi život, javi se i mnogo vrsta gibanja i pokreta koji nisu postojali prije. Javlja se dizajniranje, slikarstvo, inženjering, estetika, svijest, percepcija, entuzijazam i ljubav. Javlja se planiranje, javlja se nešto čiji primjeri nikako ne postoje u beživotnoj materiji. Čitav svijet je ogledalo ljepote i savršenstva svevišnjeg gospodara. Ista ta beživotna materija u veličini svoga postojanja
ogledalo je neprolazne Božije moći. Cijel svijet je ogledalo ljepote onoga što svjedoči Boga, pa posmatraj lice njegovo u ogledalu svakom. Međutim, u onoj mjeri u kojoj je život savršeniji od materije, život više i jasnije od materije svjedoči i govori o stvoritelju mudrom i znalcu. Postojeći poredak i zakon. Ponovo je potrebno podsjetiti da je, kao što vidimo u Kur'anu časnom, ovaj postojani i tekući poredak života i smrti uzet kao argument i naziva se šehadetom, svjedočenjem. Kur'an nije, na primjer, ovaj aktuelni i postojani poredak ostavio po strani i zanemario da bi potom donio dokaze iz neobičnih i veoma rijetkih slučajeva. Upravo ovaj aktuelni poredak, upravo ovo oživljavanje zemlje svake godine, upravo ovakva pojava zametka iz sjemene tečnosti i njegovo usavršavanje svakog trena nova su stvorenja. Sve su ovo podrške i izlijevanja milosti koja iz trena u tren dolaze iz svijeta nevidljivog. Ne trebamo ići daleko, trebamo se samo pažljivije zagledati u zbilju i stvarnost ovih dijela kako bismo Boga vidjeli u očitovanju neprekidnog stvaranja, stalnog dovođenja u postojanje i neprestanog usavršavanja. U suri Minun Svevišnji kaže: mi smo zaista čovjeka od biti zemlje stvorili, zatim ga kao kap sjemena na sigurno mjesto stavili, pa onda kap sjemena ugruškom učinili, zatim od ugruška grudu mesa stvorili, pa od grude mesa kosti napravili, a onda kosti mesom zaodjenuli i poslije ga kao drugo stvorenje oživljujemo, pa neka je uzvišen Allah, najljepši stvoritelj. Dakle, u Kur'anu časnom upravo ovaj postojeći poredak nazvan je svjedočenjem, to jest šehadetom. To je upravo ovaj obični poredak prirode, poredak stvaranja i dovođenja u postojanje i nastajanja. To je poredak koji će nas, ako dublje u to uđemo, upoznati s obzorjem koje nadilazi materijalno obzorje. To znači da nam Kur'an časni Boga predstavlja putem afirmativnih čovjekovih saznanja, a i putem odličnih. Ovo pitanje trebam pojasniti kako bi sasvim shvatili važnost kur'anskih učenja u ovom dijelu. Traženje Boga kroz poznate, a ne kroz nepoznate stvari. Neke osobe imaju naviku tražiti Boga u njima nepoznatim stvarima. Znači, do koje god nerješive enigme da dođu, dovode je u vezu s nadprirodnim. Ako neke osobe upitate kako je hljeb koji jedu nastao u tom obliku i postao hljebom, reći će: prvo je bilo brašno, od kojeg su u pekari napravili tijesto i ispekli ga. A kako je nastalo brašno? Bila je pšenica koja se u mlinu samljala ispod kamena. A kako je nastala pšenica? Zemljoradnik je posijao pšenicu i ona je iznikla iz zemlje. Onda ju je požnjao i odvojio žito od klasa. A kako je iznikla? Pala je kiša, sijalo je sunce i ozelenjala je. Kako se desilo da padne kiša? E, to je Bog spustio. Kao da do te razine Bog uopće nije bio uključen u djelovanje. Tek od tada Bog počinje djelovati. Ovakve pretpostavke o Bogu neispravne su i odvode u zabludu, šta više, one su nevjerstvo i otpadništvo od vjere. U ovakvim razmišljanjima čovjek pretpostavlja Boga sličnim njegovim stvorenjima i stavlja ga u isti položaj s njima. Pretpostavio ga je kao jednog u nizu drugih uzroka u ovom svijetu, a u stvari, on je iznad svih uzroka, odnosno izvor i polazište svih uzroka. U ovakvom načinu promišljanja, kao da je između Boga i materijalnih uzroka došlo do podjele poslova, pola poslova obavlja Bog, a pola neko mimo njega. Dio poslova izvršavaju materijalni uzroci, a dio Bog. Kao da se Bog u ostale poslove nije uplitao, a drugi uzroci nisu učestvovali u spuštanju kiše i stvaranju oblaka, jer je to Božji posao.
Ako kažete da nije tako, već da spuštanje kiše i kretanje oblaka također ima jedan uzrok poput ostalih uzroka, onda više u očima tog čovjeka nema mjesta za Boga. Sve dok vidi vanjske uzroke prirode, kao što su pečenje hljeba, mljevenje brašna, bacanje sjemena, kopanje zemlje i spuštanje kiše, ne upliće Boga u te poslove. Od te tačke nadalje, budući da ne vidi vanjske prirodne uzroke i ne zna ih, uvodi Boga u te poslove. To znači da Boga traži među sebi nepoznatim stvarima, kao da je ono nadprirodno jedno skladište kojem se trebamo obratiti za svoje nepoznanice. Onaj Bog koji se nađe u redu uzroka materije i prirode nije istinski Bog. Bog koji Kur'an predstavlja nije takav. Po kuranskom učenju, ovakav način promišljanja na polju tevhida je širk, nevjerstvo i otpadništvo od vjere. Bog koji Kur'an predstavlja nalazi se u svim stvarima i sve prisutan je. Nijedno mjesto nije lišeno njegovog prisustva i njegov odnos sa svim stvorenjima i uzrocima je jednak. Cjelokupan uređeni lanac uzroka opstoji po njegovoj biti. Spomenuti metod uobičajen je metod ljudi koji plitko gledaju na stvari, koji Boga traže među nepoznanicama i pitanjima za koja ne znaju njihove vanjske uzroke. Međutim, Kur'an nas vodi dalje i približava nas nebeskom i unutarnjem obzorju svijeta putem oživljavanja i umrtljivanja, putem postojanog postojećeg poretka, putem činjenice da u postojanom postojećem poretku obzor je života nadilazi obzor je materijalnog. To je svjetlost koja se isijava na mrtvo tijelo materije, savršenstvo koje se Božijom naklonošću daruje njemu, zbilja prema kojoj materija ima samo ulogu primaoca, a ne ulogu djelatnika i darivatelja. U skladu s rečenim i ovim načinom promišljanja, gdje god da se javi život, u bilo kojoj materiji, pod bilo kojim uvjetom i zakonom, bilo da se na početku pojavi u jednom trenu, bilo postepeno i kroz usavršavanje, bilo da jedno živo biće nastane iz drugog živog bića, ili da uvjeti života budu osigurani na neki drugi način, bilo da onaj ko osigurava uvjete života bude čovjek, ako čovjek mogne jednoga dana osigurati uvjete života na potpun način, bilo da onaj ko osigurava uvjete nastanka života ne bude čovjek, već neki posebni događaj, u svim ovim slučajevima život je milost i Božja svjetlost. To je svjetlost koja se izlijeva na materiju, nakon što materija zadovolji uvjete i postane sposobna da primi tu svjetlost. Pitanje početka života. Budući da neki ljudi stalno žele Boga tražiti među svojim nepoznanicama, a ne među poznatim stvarima, a za tevhid nema veće opasnosti od ove, jedna skupina ljudi, bez potrebnih informacija i proučavanja pitanja života i spoznaje Boga, idu u smjeru pitanja početka života. Postavljaju pitanje, šta se dogodilo, pa je iz ničega nastao život na zemlji? Jer s jedne strane, nauka nam kaže da je izvor svakog živog bića neko drugo živo biće i do sada nije viđeno da je jedno živo biće, čak i da se radi o jednoj ćeliji, nastalo iz nežive materije. Dok s druge strane, nauka svjedoči da je nekada bilo vrijeme kada na zemlji nije bilo živih bića i nije ih ni moglo biti, jer prema mišljenju stručnjaka, milionima godina prije, zemljina užarenost nije dopuštala da na njoj postoje živa bića. Poslije hlađenja jednog sloja zemlje, milionima godina na njoj nije bilo ništa osim neorganskih tvari. Pa kako je nastao život? Ovo je još jedna nepoznanica za čovjeka. Oni koji Boga traže među svojim nepoznanicama kažu, s obzirom na to da ove stvari nije moguće objasniti uobičajenim prirodnim putem, sigurno je ruka Božije moći izišla iz rukava i prvi put udahnula život. Darwin i Božije udahnjivanje života. Darwin,
poznati biolog i utemeljitelj filozofske škole mišljenja, koja je po njemu postala poznata kao darvinizam, a koja se temelji na teoriji o evoluciji živih bića, pomoću koncepta razvijanja svih životnih oblika procesom prirodnog odabira. Bio je pobožan čovjek i pridržavao se propisa kršćanstva. Iako su drugi loše tumačili njegovu filozofiju i smatrali je sredstvom nijekanja i poricanja stvoritelja, Darwin, kada objašnjava lanac živih bića i nastanak vrsta jednih iz drugih, dolazi do konstatacije da je na Zemlji bilo nekoliko ili u najmanju ruku samo jedna vrsta živih bića koja nije nastala iz neke druge vrste. On kaže da je prva vrsta nastala isključivo Božjim udahnjivanjem. Nema sumnje da je prvo živo biće nastalo Božjim udahnjivanjem, kao i svi lanci živih bića. Međutim, čovjek misli da je samo prvo živo biće nastalo Božjim udahnjivanjem i kao da je samo početak ovog procesa počeo s Bogom. Božja zadaća bila je samo da započne lanac, a nakon toga materija je sposobna sama prenositi život na naredna pokoljenja, dok su zapravo početak, sredina i kraj jednaki. Život je uvijek i u svakom stanju i na početku i tokom usavršavanja Božije udahnjivanje. U ajetu Mubarek sure Sejda kaže se da kao što je Adem, otac ljudi, nastao Božijim udahnjivanjem, sve ljudske jedinke nastaju na isti način i isto milošću, što se u komentaru Kur'ana naziva Nafhe. Onaj koji je lijepom dao svaku stvar koju stvorio je, i čovjeka prvog stvori od gline, a zatim mu potomstvo stvara od kaplje hude tekućine. Potom ga skladno obličava i u njega svoj duh udahnjuje i daje vam sluh i vid i pamet. Kako malo zahvaljujete vi. Na drugom mjestu u suri Al-Araf kaže: mi smo Adema stvorili i onda mu oblik dali, a poslije melekima rekli: poklonite mu se. I oni su se poklonili. Ovdje uzvišeni Bog kaže da nas je stvorio, potom nam dao oblik, potom naredio melekima da se poklone Ademu, a samo se Iblis ustegnuo. Onaj koji je rekao da se meleci poklone, isti je onaj kojem je u drugim ajetima pripisano udahnjivanje duše. Osim toga, ostali ajeti Kur'ana časnog upućuju na to da nije samo Adem prvi koji je stvoren Božijim udahnjivanjem. Kur'ansko kazivanje o Ademu. Zanimljivo je da se u Kur'anu časnom prenosi kazivanje o Ademu, ocu ljudi, ali u svrhu podučavanja nečemu drugom, a ne kao dokaz za tevhid. Nije rečeno da zbog načina na koji je započeo čovjekov život trebamo priznavati Boga za gospodara. Naravno, Kur'an časni pojasnio je čovjekovo stvaranje na poseban način, koji mi manje više znamo, a teorije koje nudi biologija, pod pretpostavkom da su potvrđene i da je dokazana teorija o postanku vrsta, nisu nikakav dokaz o nemogućnosti trenutnog prevrata. Moguće da se dogodi ogroman iskorak u kojem će se za vrlo kratko vrijeme gomila zemlje pretvoriti u skladnog čovjeka, odnosno, nije nemoguće da se faze koje se trebaju osigurati kroz stoljeća i pokoljenja pod nekim drugim okolnostima ubrzano dese. To čak nije u suprotnosti s postojećim zakonom stvorenoga svijeta. U zakonu stvorenoga svijeta uz različite uvjete i okolnosti mijenja se brzina kretanja. Također, nema smetnje da se desi obratno, poput slučajeva kada se u određenim okolnostima produži i to dosta dugo period djetinjstva, mladalaštva i starosti. U svakom slučaju, cilj nam je bio objasniti ovaj kuranski metod podučavanja, koji se, kada je tevhid u pitanju, nije oslonio na pitanje početka života i nije rečeno: spoznajte Boga zbog toga što život ima početak. Bilo da je počeo od jedne ćelije ili od jednog bića s milion ćelija. Kazivanje o Ademu, ocu ljudi, preneseno je s drugim ciljem. Cilj tog kazivanja su neke druge poduke. Rijetka su ovakva kazivanja koja u sebi sadrže toliko važnih detalja kao što je kazivanje o Ademu, ocu ljudi. Ova poučna priča ima za cilj ukazati na uzdizanje čovjekovog položaja i činjenicu da ako čovjek dođe do razine na kojoj može biti podučen Božjim imenima,
viši je i od meleka. Meleci će u prisustvu takvog čovjeka biti skrušeni i poklonit će mu se. Nadalje, ima za cilj stvoriti u čovjeku trezvenost u vezi s neprijateljstvom prema Iblisu, te obavijestiti čovjeka da bude svjestan svojih unutrašnjih spletki, kako ga ne bi odvale s puta u provaliju. Ima za cilj ukazati na oholost, odnosno kako je oholost otjerala Iblisa iz Božje blizine. Ovo kuransko kazivanje želi nas upozoriti na primisli o pohlepi i padu s visokih položaja kojeg čovjek doživljava zbog kršenja Božjih naredbi. Ovaj događaj naveden je u Kur'anu kako bi nas izvijestio o uzvišenom položaju i mogućnostima najvišeg položaja koji čovjek ima, to jest položaja Božijeg namjesništva. Na koncu, u njemu se krije niz moralnih i irfanskih poduka. A kada gospodar tvoj reče melecima, ja ću na zemlji namjesnika postaviti, oni rekoše, zar će ti namjesnik biti onaj koji će na njoj nered činiti i krv proljevati? A mi tebe veličamo i hvalimo i kako tebi dolikuje štujemo. On reče, ja znam ono što vi ne znate. I pouči on Adema nazivima svih stvari, a onda ih predoči melekima i reče, kažite mi nazive njihove, ako istinu govorite. Hvaljen neka si, rekoše oni. Mi znamo samo ono o čemu si nas ti poučio. Ti si sveznajući i mudri. O, Ademe, reče on, kaži im ti nazive njihove. I kad im on kaza nazive njihove, Allah reče, zar vam nisam rekao da samo ja znam tajne nebesa i zemlje i da samo ja znam ono što javno činite i ono što krijete. Napominjemo još i to da se u ovim ajetima kriju mnogi detalji kojima se ovom prilikom nemamo vremena više baviti. Ono što nije spomenuto u ovim ajetima i u drugim ajetima koji govore o Ademu jeste dokazivanje tevhida posredstvom posebnog stvaranja Adema.